Pozdrav svima. Danas pričamo o jednoj stvarno ključnoj temi za svaku organizaciju, pravima ispitanika prema GDPR-u. Proći ćemo zajedno kroz jedan jasan i praktičan vodič, čisto da svima bude lakše razumjeti obveze i naravno kako ispravno odgovoriti na svaki zahtjev. To je pitanje s kojim se susreće svaki tim za usklađenost, zar ne? Zahtjev može stići bilo kada, bilo kojim kanalom. I biti spreman nije samo, znate, zakonska obveza, već je to i temelj za očuvanje povjerenja. Pa krenimo redom. Evo kratkog pregleda o čemu ćemo danas pričati. Prvo, tko ima kakva prava i odgovornosti. Zatim, proći ćemo kroz katalog prava ispitanika. Treće, i jako važno, kako uopće prepoznati i provjeriti zahtjev. Četvrto, konkretan postupak obrade u 4 koraka. I za kraj, rokovi, iznimke i neki ključni zaključci. U redu, zaronimo u osnove. Da bismo ispravno upravljali cijelim ovim procesom, prvo moramo razumjeti tko je tko u priči. Imamo zapravo 3 glavne uloge koje moramo jasno definirati. Pa, tko je taj ispitanik? Najjednostavnije rečeno, to je svaka živa osoba čije podatke obrađujete. To može biti klijent, zaposlenik, posjetitelj web stranice, pa čak i kandidat za posao. Uglavnom, ako podaci mogu nekoga identificirati od imena pa sve do IP adrese, ta osoba ima prava o kojima danas govorimo. Sad, s druge strane je voditelj obrade. I ovdje je važno naglasiti, to je organizacija. Dakle, tvrtka, ustanova ili neko tijelo. Voditelj obrade je taj koji odlučuje zašto i kako će se osobni podaci obrađivati i on snosi onu konačnu odgovornost za usklađenost s GDPR-om. To uključuje i ispravno postupanje po zahtjevima. A gdje se tu uklapa službenik za zaštitu podataka, ili DPO? Njegova uloga je naravno ključna, ali je savjetodavna. Što to znači? DPO pomaže, nadzire usklađenost, daje preporuke, ali odluku o tome kako postupiti po zahtjevu donosi voditelj obrade, odnosno odgovorne osobe unutar organizacije. DPO je tu kao stručni vodič, a ne kao onaj tko donosi konačnu odluku. Dobro, sad kad znamo tko su akteri, idemo vidjeti koja točno prava GDPR daje ispitanicima. Ovo je, moglo bi se reći, srž cijele uredbe i temelj transparentnosti u obradi podataka. GDPR propisuje čitav niz prava, ali ova koja vidite na ekranu su ona s kojima ćete se najčešće susrećati u praksi. Od prava na pristup podacima, preko ispravka nekih netočnosti, pa sve do prava na brisanje, poznatijeg kao pravo na zaborav. Tu su naravno i ključna prava poput prigovora na obradu i povlačenje privole. Evo, ovo je jedan klasičan primjer zahtjeva za pravo na pristup. Primijetite, poruka ne mora biti nimalo formalna, ne mora sadržavati pravne termine, dovoljno je da je namjera jasna. I kad primite ovakvu poruku, pokreće se cijeli mehanizam o kojem danas pričamo. I ovdje dolazimo do jedne jako važne točke. Nijedno od ovih prava nije apsolutno. Uvijek postoje neki uvjeti i zakonske iznimke. Na primjer, ne može se tražiti brisanje računa koje je tvrtka po zakonu obvezna čuvati. Zato je temeljita analiza baš svakog pojedinog zahtjeva presudna. Prelazimo na operativni dio. Prvi i, rekao bih, najvažniji korak je uopće prepoznati da je poruka koju ste primili zahtjev za ostvarivanje prava prema GDPR-u. A to, vjerujte mi, nije uvijek baš očito. Pogledajmo razliku na ova 2 primjera. Želim znati koje moje podatke obrađujete je jasan GDPR zahtjev i on pokreće formalnu proceduru. S druge strane, pitanje poput koje vam je radno vrijeme je, običan upit. Cijeli tim mora biti educiran da prepozna tu ključnu razliku. U redu, zahtjev je prepoznat. Što sada? Ključ je u organiziranom i sustavnom pristupu. Pripremili smo jedan jednostavan proces u 4 koraka koji osigurava i usklađenost i učinkovitost. Proces je stvarno jednostavan i sastoji se od 4 koraka. Prvo, naravno, prepoznajte da se radi o GDPR zahtjevu. Drugo, i ovo je iznimno važno, provjerite identitet podnositelja. Treće, obradite zahtjev, to znači prikupite informacije i uključite sve relevantne timove. I konačno, četvrto, odgovorite unutar zakonskog roka. Približavamo se kraju, ali s nekim od najvažnijih detalja, postupak. Naime, nije potpun ako ne poznajemo rokove i moguće iznimke.
Ovo je broj koji morate zapamtiti. 1 mjesec. U pravilu, rok za odgovor na zahtjev ispitanika je 1 mjesec od dana kad ste primili zahtjev. Ovaj rok je prilično strog i njegovo propuštanje može dovesti do sankcija. Zato je učinkovit interni proces ključan da bi se taj rok ispoštovao. Ali postoji iznimka. Ako je zahtjev iznimno složen ili ako ih je stiglo više odjednom, rok se može produžiti za još 2 mjeseca. Međutim, ključno je da unutar onog prvog mjeseca obavijestite ispitanika o produljenju i navedete razloge zašto. Komunikacija je ovdje sve. I da ponovimo, prava nisu apsolutna. Zahtjev se može i odbiti ako je očito neosnovan, recimo ista osoba šalje isti zahtjev svaki tjedan, ili ako zakon nalaže da podatke morate čuvati. No, ključno je zapamtiti, svako odbijanje mora biti jasno i detaljno obrazloženo. I ovime dolazimo do suštine. Poštivanje prava ispitanika nije samo neka birokratska obaveza, to je temelj odgovornog upravljanja podacima. Učinkovitim i transparentnim postupanjem ne samo da smanjujete pravne i financijske rizike, već gradite nešto puno vrijednije, a to je povjerenje. Povjerenje klijenata, zaposlenika i javnosti. Neka ovo bude pitanje za kraj. Razmislite malo o svojim internim procedurama. Zna li svatko u timu što treba učiniti kad stigne zahtjev? Je li proces brz, učinkovit i, što je najvažnije, usklađen? Jer na kraju dana spremnost je najbolja strategija. Ovaj video je edukativnog karaktera i ne predstavlja pravni savjet za pojedinačni slučaj.